Kao predsjednik Crne Gore poštujem svaku vjersku zajednicu u Crnoj Gori, uključujući naravno i Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Hvala vam. Prvo, ja sam naravno i u osnovnoj i u srednjoj školi učio srpski jezik i ekavskog izgovora i tim jezikom naravno i dan danas govorim. Vjernik sam mitropolije Crnogorsko-primorske, naravno koja je dio Srpske pravoslavne crkve. Ja sam, kao što znate, kršten još u onim vremenima kad se malo ko krstio u Crnoj Gori u komunističkom sistemu. Šta biste uradili sa Crnogorskom pravoslavnom crkvom? Nemam ja šta da radim. Mi imamo zakon o slobodi vjeroispovijesti koji smo usvojili i svako može da vjeruje ono što smatra da treba. Ja sam rekao u šta ja vjerujem, a ako neko misli na ovaj drugi dio, ja nisam vaseljenski patrijarh da bih ja ulazio u unutrašnje ustrojstvo negdje crkve. To moraju pitati vaseljenskog patrijarha, vi znate kakav je njegov stav